Dugo Osijek nije pokazao takvu uvjerljivu igru kao u prošlom kolu protiv Zagreba, a usto se još nalazi na drugom mjestu na ljestvici, pa je raspoloženje oko kluba i u samoj slačionici nesvakidašnje pozitivno. Bijelo-plave čeka težak raspored, no možemo reći on dolazi u pogodnom trenutku jer momčad igra u dobroj formi. Ova u Splitu koja je između ostalog sigurno u ovom ciklusu koji nam dolazi jedna od zahtjevnijih, ali kažem na svu sreću ne pita se uvijek domaćin, morat ćemo imati reći svoju riječ. Nadam se da ćemo pružiti dobru igru i u Splitu. I što se tiče same ekipe Splita, mislim da oni su jako kvalitetna ekipa što su pokazali kroz Europu sa što su igrali. Tako da nemamo šta, idemo tamo rasterećeni, odigrat ćemo što bolje možemo i vratit ćemo se sa što boljim rezultatom. Vidaković je jedan od igrača koji konstantno igra u dobroj formi u posljednje vrijeme, a upravo on sa Splitom ima dobra iskustva jer je bio strijelac prošle sezone u pobjedi u Gradskom vrtu. Momčad je nakon dobrih igara na startu ove sezone podigla samopouzdanje i mogu se očekivati dobri rezultati i u nastavku prvenstva. Poslije utakmice, nakon što je dao Ivan Miličić izjavu da je jako lijepo biti 2 sata na prvom mjestu što se tog tiče. Mislim da mi smo vrlo mladi dečki, da nam to dosta godi, da nam daje jako puno samopouzdanja što smo krenuli tako dobro u sezoni i sad trebamo, kažem, ići po utakmicu i što bolje odigrati. U konkurenciju za sastav treneru Vladi Biliću vratili su se iz Kolumbije mladi reprezentativci Maglica i Lešković. Susret sa Splitom igra se u nedjelju od 20 sati, a u gradu Podno Marijana očekuju se ponovno i osječki navijači, pripadnici kohorte.